Dobrodošli u filmske vijesti Klasik TV-a. Emisiju počinjemo s dobrom vješću za film Halimin put Arsena Antona Ostojića, koji se s Međunarodnog festivala mediteranskog filma u Maroku vratio s Grand Prix za najbolji film festivala, dok je Olga Pakalović primila nagradu za najbolju glumicu. Čestitamo! Sofija, gubit ja šta ne gubit! No, pozitivnim vijestima za hrvatski film tu nije kraj, jer stiže informacija kako je drugi nastavak Kokovih pustolovina Zagonetni dječak do sada vidjelo preko 50.000 gledatelja. Time je nastavljen niz domaćih hitova u kinima, a nadamo se kako će se isto uskoro moći reći i za filmove koji tek kreću u svoju kino pustolovinu. Cvjetni trg Krste Papića i Omnibus Zagrebačke priče 2. Sastavljen od 6 kratkih filmova mladih, ali već poznatih redateljskih imena, kao što su Sara Hribar, Hana Veček, Josip Visković, Aldo Tardoci, Ivan Sikavica i poznati autor videospotova Radislav Jovanov Gonzo. I dok zagrebačku publiku čekaju dva nova naslova, u Beogradu započinje prikazivanje filma Ljubav dolazi kasnije, scenarista i redatelja Hadži Aleksandra Đurovića, nedavno prikazan i na Festu. U ovoj ljubavnoj drami prepliću se tri priče, gdje likovi tokom jedne noći pokušavaju riješiti svoje emotivne probleme i neriješene veze iz prošlosti. Glavne uloge tumače Milica Stefanović, Andre Šepetkovski i Goran Jevtić. Ostajemo još malo u Beogradu, u kojem je prije nekoliko dana završeno jubilarno 60. izdanje Beogradskog festivala dokumentarnog i kratkometražnog filma. Grand Prix otišao je u Italiju kratkom igranom filmu Tajne, koji prikazuje svijet iz vizure 9-godišnje djevojčice, a redateljica je Margherita Spampinato. Zlatnu plaketu Beograd za najbolji film domaćeg programa osvojio je film Rabbitland, redatelja Ane Nedeljković i Nikole Majdaka. A zadržat ćemo se još malo i na filmskim festivalima i najaviti vam 22. izdanje Dana hrvatskog filma, na kojima će se od 15. do 21. travnja moći vidjeti čak 106 naslova. Igrani, dokumentarni, animirani, eksperimentalni te namjenski filmovi i glazbeni spotovi svi su oni u konkurenciji za nagradu ocjenjivačkog suda, kojega čine Vera Zima, Filip Šovagović i Zdenko Bašić. Dobitnik nagrade Oktavijan za životno djelo ove godine je redatelj Tomislav Radić. Pored programa u konkurenciji, festival se može pohvaliti i bogatim popratnim programima, među kojima je vjerojatno najatraktivnija Mala Pula, gdje će biti prikazani nagrađeni filmovi iz prošlogodišnjeg filmskog festivala u Puli. Dani hrvatskog filma odvijaju se u Zagrebačkom studentskom centru, a ulaz na sve projekcije je besplatan. I za kraj dvije vijesti pod egidom Uskoro. Za prvu od njih pobrinuo se uvijek kontroverzni Emir Kusturica, koji je najavio kako će se njegov novi film baviti trgovinom ljudskim organima na Kosovu i Metohiji, po njemu jednom od najvećih tema ovog stoljeća, te kako će mu za pripremu i snimanje ovog ambicioznog filma biti potrebne 3 godine. No prije toga će ipak završiti već najavljeni film s Monikom Bellucci, Ljubav i rat. Snimanje koje bi trebalo započeti sredinom lipnja. Također saznali smo kako se priprema i novi film iz radionice Šerbeđija. Naime, nakon zajedničke suradnje u filmu 72 dana, tata i sin Šerbeđija ponovno će raditi zajedno. Otkrio je to u časopisu Hollywood Reporter tata Rade i najavio kako će sa sinom Danielom uskoro početi snimati film Oslobođenje Skoplja. Riječ je o filmskoj ekranizaciji slavne predstave Dušana Jovanovića o ljubavi Makedonke i njemačkog vojnika u vrijeme Drugog svjetskog rata u Skoplju. U njoj je nekoć Rade odigrao jednu od svojih najboljih kazališnih uloga, a sada će se filmske adaptacije i režije prihvatiti njegov sin Danilo. Ovime završavamo filmske vijesti, a vi ostanite uz program Klasik TV-a.